Sve ove godine obnašam dužnost župana časno i pošteno, što su više puta potvrdili građani na izborima. To ću dokazati i u ovom slučaju, jer nisam počinio nikakvo kazneno djelo. Jučer sam osobno bio u policiji i nije bilo nikakve potrebe da policija upada u moj dom i radi pretres, kako se netočno prenosi. S obzirom da je postupak u tijeku, ne mogu iznositi više detalja. Međutim, ne mogu se oteti dojmu, s obzirom na količinu neistina koja se iznosi u medijima, da se radi o političkom motiviranom procesu, kojemu je jedini cilj da me oblati u javnosti i pred građanima. Vjerujem u institucije Republike Hrvatske, vjerujem da će dobro odraditi svoj posao i siguran sam da ću dokazati svoju nevinost.